Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Znamo da se jezik upotrebljava u govoru i u pismu, odnosno dva su načina jezičnog ostvarenja jezika. Pisana i govorena komunikacija. Pisana komunikacija, najčešća koja se ostvaruje u obliku nekog pisma, jest privatna i poslovna pisana komunikacija. Možemo reći da je poslovno pismo ono koje je najčešći oblik pisane poslovne komunikacije. Poslovno pismo ima svoja pravila i osim onih formalnih dijelova koje svako poslovno pismo treba imati, postoje i oni unutrašnji dijelovi poslovnog pisma koji u pravom smislu podrazumijevaju poslovno pismo. To su oni bitni dijelovi koje smo već i bili spomenuli u jednoj emisiji, ali ovdje ćemo se posebno posvetiti prvom dijelu poslovnog pisma, to jest rečenici oslovljavanja. Ona najčešće glasi: poštovani gospodine Juriću ili poštovana gospođo Jurić. Naravno, prezime je navedeno samo kao primjer. Rečenica oslovljavanja najčešće na početku ima pridjev poštovani, puno rjeđe cijenjeni. Oblik cijenjeni rezervirat ćemo samo za one osobe koje su nam iznimno važne, kojima smo zbog nekog osobitog razloga posebno zahvalni i sl. Ali većini pišemo poštovani. Poštovani gospodine Juriću, poštovana gospođo Jurić. Nakon poštovani u poslovnom dopisivanju može slijediti zarez. Taj zarez dolazi kada ne znamo kome poslovno pismo upućujemo, to jest kada upućujemo instituciji, a ne pojedincu, a ako upućujemo pojedincu, onda ćemo napisati poštovani gospodine ili poštovana gospođo i zatim navesti njihovo prezime ili njihovo zanimanje, odnosno funkciju koju osoba obavlja. Imenicu gospodine možemo skratiti u obliku gosp. To je najbolji način skraćivanja imenice gospodine. Možda ste primijetili da nekad neki ljudi tu imenicu gospodin skraćuju i u obliku gdin, međutim ne bih preporučio tu kraticu zato što ona onda, ako je upotrebljavamo, nužno zahtjeva crticu i navođenje padežnog nastavka, pa bi u vokativu, koji je padež koji se javlja u oslovljavanju, a to nam je u toj prvoj rečenici poslovnog pisma, onda bi to trebalo glasiti poštovani gdin crtica e i nakon toga njegovo prezime. Dakle, najbolji je način skraćivanja imenice gospodin, gosp. U svim padežima ta kratica ostaje ista. Ne zaboravimo samo da iza kratice gosp dolazi točka. Imenicu gospođo, dakle poštovana gospođo Jurić, skratit ćemo u obliku gđo. Poštovana gđo Jurić. Za razliku od skraćivanja imenice gospodin, gospodine, kada imamo oblik gosp i nakon toga dolazi točka, ovdje u skraćivanju imenice gospođa, odnosno u vokativu gđo, neće doći točka. Zašto točka ne dolazi? Pa zato što imamo i početak i kraj imenice i tu imenicu možemo normalno sklanjati, odnosno deklinirati ili mijenjati po padežima. Gđa, gđe, gđi, gđu i u vokativu poštovana gđo Jurić. Nakon imenice gospodine, odnosno gospođo, koju uobičajeno upotrebljavamo u poslovnoj komunikaciji, slijedi prezime osobe kojoj je poslovno pismo namijenjeno. Uvijek savjetujem da je bolje uputiti poslovno pismo konkretnoj osobi, ne instituciji, jer ako uputimo instituciji, a to će biti ako iza poštovani stavimo zarez i nastavimo s tekstom poslovnog pisma, onda će zapravo to pismo neko vrijeme lutati po instituciji kojoj smo pismo uputili ili društvu, tako da možemo izgubiti dosta vremena dok pismo dođe do prave osobe koja može odgovoriti na naše poslovno pismo. U oslovljavanju možemo upotrijebiti i najčešće upotrebljavamo prezime osobe ili navođenje funkcije koju ta osoba ima, na primjer poštovani gospodine Juriću ili poštovani gospodine direktore. Prezimena koja se odnose na muškarce, na muške osobe, a koja završavaju na ić, u vokativu, to je padež koji se javlja u prvoj rečenici poslovnog pisma, dobivaju nastavak u. U hrvatskom jeziku pravilno je dakle samo poštovani gospodine Juriću, poštovani gospodine Periću, poštovani gospodine Kneževiću i sl.
Ako u rečenici oslovljavanja navodimo prezime ženske osobe, onda samo trebamo osvijestiti da je vokativ, kao i svi ostali padeži, kada je riječ o prezimenima koja se odnose na ženske osobe, jedinstven, odnosno ima samo jedan oblik. Znači, pravilno je poštovana gospođo Jurić ili poštovana gđo Jurić. Ako se prezime odnosi na muškarca, a ne završava na ić, nego završava bilo kako drugačije, onda je vokativ jednak nominativu u poslovnom dopisivanju. Pa će biti pravilno poštovani gospodine Težak, poštovani gospodine Tabak, poštovani gospodine Lončar, poštovani gospodine Čuljak i sl. Kod ženskih prezimena nema nikakvih problema, jer kako god ta prezimena završavala, ona na ić smo već spomenuli, ali kako god ta prezimena završavala, vokativ im je uvijek jednak nominativu i svi ostali padeži zapravo su jednaki nominativu, pa je pravilno poštovana gospođo Čuljak, poštovana gospođo Knežević, poštovana gospođo Jurić, poštovana gospođo Lončar i sl. Poštovani gledatelji, ljubitelji hrvatskog jezika, hvala vam što ste gledali i ovu epizodu Jezikomata. Vidimo se i čujemo. Lijep vam pozdrav!